Usprkos velikom zanimanju, križarski ratovi do danas su ostali jedan od najčešće krivo shvaćenih događaja u zapadnoj povijesti. Ta je činjenica tim žalosnija s obzirom na izuzetnu količinu i kakvoću istraživanja provedenih tijekom posljednjih 60 godina. Znanstvenici o križarskim ratovima danas znaju mnogo više nego ikad prije. Međutim, većina tih istraživanja uglavnom je tehničke prirode i predstavljena mahom u znanstvenim časopisima i monografijama koje su uglavnom teško dostupne nestručnjacima bez specijalizirane obuke ovo su riječi tomasa medana jednog od vodećih stručnjaka za povijest križarskih ratova Ovo ovom mišljenju moglo bi se zacijelo nešto dodati a možda nešto i oduzeti možemo postaviti pitanje je li uistinu tako da su informacije proizvod kvalitetne znanosti danas nedostupne zainteresiranom za, za povijest križarskih ratova čini se da uz one klasične načine na koje se dolazilo do povijesnog znanja dakle knjige danas i digitalne knjige, još više audiovizualne zapise. Svatko ili gotovo svatko koristeći internet može doći do vrhunskih stručnjaka, čuti njihovo mišljenje i saznati nešto, da tako kažemo, iz prve ruke o kvalitetnoj historiografiji. Dakle, u tom smislu Medan možda i nije u pravu. S druge strane, istraživanje javnog mišljenja ili onoga što se na neki način doživljava kao opće znanje, ipak pokazuje da rezultati istraživanja iz historiografije, pa gotovo i desetljećima kasne za nekom vrstom popularne percepcije. Odakle to dolazi? Čini se općenito da rezultati znanosti na neki način dosta sporo dolaze do javnosti. Čak i školski sustav, obrazovni sustav, na neki način kasni po nekoliko godina ili čak i nekoliko desetljeća. Uz to, možda najveći ili najvažniji izvor informacija o povijesti često u stvari nije povijesna znanost, niti obrazovni sustav, nego popularni, eh, određena popularizacija znanosti, pa nekad umješnička djela, književnost, filmovi ili drugi proizvodi popularne kulture. Um, jedan od možda zgodnih primjera govoreći o Križevskim ratovima je slučaj velike povijesti Križevskih ratova, Sir Stevena Ransimena. Dakle, velika e, Trotomna povijest križarskih ratova napisana između 1951. i 1954. Čini se najme da je ta povijest križarskih ratova davala sliku i okvir vjerovanju i mišljenju o križarskim ratovima nekoliko desetljeća. Danas među stručnjacima postoji nepodijeljeno mišljenje da je ova monografija odnosno ovaj prikaz povijesti križarskih ratova izuzetno zastario i da više nema gotovo nikakve veze s onim što je tijekom zadnjih nekoliko desetljeća otkriveno na tom području. Pa ipak, pretraživanjem interneta možemo vrlo lako otkriti da mnogi dalje preporučuju Ransimenovu knjigu. Evo, nedavno sam naletio na jedan zgodan prikaz gdje kaže uh, autorica ovo je jedna od sedam knjiga koje morate pročitati o srednjemu vijeku i osim što je izvrstan stilist, rancimen na neki način rasvjetljava križarske ratovi i opće srednji vijek u njihovoj punini kao što sam već rekao, među stručnjacima ova knjiga više nema nikakav ugled. Isto tako, možda drugi zgodan primjer, ona je filma Kraljevstvo nebesko, filma koji je snimljen 2004. godine, ako se ne varam, i koji je gotovo za čitavu jednu generaciju oblikovao sliku i viđenje križarskih ratova. Usprko s uh, vizualnoj dojmljivosti, i ne govorimo ovdje ništa o kvaliteti samoga filma, eh, mnogi stručnjaci su kritizirali film kao nešto što u mnogo čemu iskrivljava ono što mi danas znamo o križarskim ratovima. Dakle, ono što proizlazi iz ovoga je da čini se da za većinu ljudi uh, temeljne informacije o nečem poput križarskih ratova i bilo koje povijesnoj epizodi ne dolaze iz pera vrhunskih stručnjaka, nego iz, na neki način, ešalona popularizatora povijesti, uh, na neki način usporenog sustava prenošenja znanja, a često čak iz nekog javnog diskursa koji je zaista vrlo udaljen od nekakve ozbiljne rekonstrukcije prošlosti. Recimo za informaciju, promotrimo li učbenike iz povijesti kroz 20. stoljeće u našem hrvatskom primjeru pod vidikom interesa za križarske ratove, možemo vrlo jasno vidjeti kako s promjenama režima i promjenama sustava se mijenjao slika i odnos prema ovom povijesnom fenomenu. Uzmimo, na primjer, udžbenike sastavljene 50. godina, 60. godina. Oni gotovo svi naglašavaju materialističku dimenziju križanskih ratova i opisuju ih kao neku vrstu protoimperijalnog pothvata koji je latinski kršćanski zapad poveo protiv razvijenijeg i civiliziranog islamskog istoka. Dakle, među raznim motivima koji su pokretali aktere, navode se pohlepa, žudnja za uh, moći, grabež za bogatstvom i slično naravno ne dovodeći u pitanje da neki od ovih motiva možda i jesu pokretali neke sudionike od tih pothvata možemo reći da u svijetlu suvremene historiografije ove simplificirane reducirane vizije nemaju više puno veze sa stvarnošću pa ipak one su za čitave generacije predstavljale nekakav okvir unutar kojega su o križarskim ratovima razmišljali križarski ratovi naravno su i u mnogo čemu kontroverzna tema često se pojavljuju u polemici u raspravama Spomen križarskih ratova često je jedan od onih uh, argumenata koje kritičari crkve i crkvene povijesti potežu, međutim vrlo često bez pravog razumijevanja o čemu se radi. Interesantno među ostalim da je čak uh, Ivan Pavao II, Svet Ivan Pavao II, uh, u nekoliko svojih dokumenata, javnih obraćanja otvoreno pozvao i zamolio za oproštenje zbog svih onih dijela i čina koje su sinovi crkve kroz povijest učinili, uh, blateći i dovodeći u pitanje navješta evanđelja koji obvezuje crkvu. Tu su konkretno neko, nekoliko navrata spomenuti križarski ratovi. No, ne želeći dovoditi u pitanje opravdanost isprike ili propitivanja i pročišćavanja sjećanja iz perspektive katoličke crkve, s obzirom na ovo nasljeđe križarskih ratova, čini se da je prije svega važno istražiti o čemu u stvari govorimo. Stoga započinjemo i ovaj niz u kojem se nadamo obraditi niz pojedinačnih pitanja, pojedinačnih tema i kontroverzi vezanih uz križarske ratove. No, za početak, odgovorimo prvo na nekoliko osnovnih pitanja. Što su bili križarski ratovi? Prvo što treba reći da sudionici samih križarskih ratova vjerojatno nisu bili svjesni da sudjeli u križarskim ratovima. Naša moderna tipologija, moderno pojmovlje i sam koncept križarskog rata su plod naknadnog razmatranja niza složenih povijesnih fenomena. Inače, ime za križare dolazi iz latinske riječi, kruce signati, oni koji su obilježeni križem. Izvorno je označavao ljude koji su uzeli na svoju odjeću znak križa kad su polazili na hodočašću u Jeruzalem ili u svetu zemlju. Bilo da je hodočašće bilo pod oružjem, bilo da je bilo miroljubivo hodočašće. Inače, neka vrsta riječničke definicije kaže da su križarski ratovi niz ratova što su ih kršćani zapadne i srednje Europe na poticaj papa vodili od kraja 11. do u drugu polovicu 13. stoljeća protiv Selđuga, Fatimida i drugih islamskih dinastija i država za oslobođenje svijetih mjesta u Palestini, posebice Kristova groba iz, iz, u Jeruzalemu. No, što dakle razlikuje križarski rat od drugih hodočašća ili drugih vojnih pohoda? Prije no što odgovorimo govorimo na ovo pitanje, možda je zgodno zapitati se zašto su križarski ratovi danas uopće važni? Zašto uopće o njima razgovarati? Među ostalim, jedan kontekst unutar kojega se često u popularnom diskursu spominje križarske ratove, Napetosti su na Bliskom istoku. Postojanje države Izrael i napetosti sa susjednim državama i općenito napetosti koje karakteriziraju uh, ovaj svijet Bliskog istoka često su u ambijentu u kojem se spomenju križarski ratovi. Poznati slučaj gdje je nekadašnji predsjednik Sjedinjenih američkih država, Bill Clinton, obraćajući se studentima na sveučilištu Georgetown 2001. godine, citirao jednog srednjevjekovnog autora, opisujući kako su 1999. godine križari do krvi, u krvi do koljena gazili po Jeruzalemu nakon što su poklali stanovništvo. Kaže, Clinton je nastavio i danas se ove zgode prepričavaju na Bliskom istoku i mi svi na neki način trpimo posljedice toga. Mnogi povjesničari upozorili su na činjenicu da tradicija i sjećanje o križarskim ratovima u ovom obliku kroz stoljeća koje nas dijele od prvog križarskog rata zasim sigurno nisu preživjeli i barem ne u tom obliku. Drugi razlog, međureligijski kontekst, naravno, odnos između kršćana i muslimana opterećeni su sa brojnim potresnim epizodama i napetostima kroz prošlost. U tom smislu, sasvim sigurno, razbistriti, razjasniti odnose i sve ono što opisujemo kao križarske ratove vrlo je važno za odnose između kršćana i muslimana danas. Ideološki kontekst je sljedeća kategorija. Križarski ratovi, kao što sam već rekao, jedna su najzloupotrebljavanijih povijesnih epizoda u blačenju ili kritiziranju ili ponekad čak i u racionalnoj argumentaciji koja se usmjerava protiv kršćana ili pogotovo protiv katoličke crkve. Križarski ratovi također u kontekstu već spomenutom predstavljaju moralni problem za same kršćane. Oni su osobito za katolike izazov i poticaj na ono što je nazivano pročišćavanjem sjećanja. Pročišćavanje sjećanja međutim znači ponajprije spoznavanje odnosno raščišćavanje kako bi se moglo žaliti za onim što je bilo loše ili pogrešno i s druge strane prihvatiti ono što je bilo takvo kakvo jest. Dakle zašto su sve ove teme toliko važne? U podlozi rasprave o križarskim ratovima nalaze se različite percepcije tih događaja. U nekoj pojednostavljenoj vizuri oni naravno mogu biti doživljeni uistinu kao neka vrsta agresije, zapada protiv istoka. Međutim, pritom čitav niz problema zamučuje ono što bi trebala biti razborita historiografska rasprava. Naime, radi se o tome da neznanje, površnost, inercija historiografska, ali često i pristranost i zlonamjerno tumačenje i pojednostavljivanje ugrožavaju nekakav razuman i da kažemo hladno krvan dijalog o ovoj temi dakle koji su to problemi koji križarske ratove stavljaju u kategoriju kontroverznih povijesnih tema prvo treba reći da slika o križarskim ratovima kakva je danas u popularnom diskursu vrlo prisutna na zapadu nosi u sebi biljeg prosvjetiteljstva i znamo da prosvjetiteljski autori 18. stoljeća i njihovi nasljednici su općenito o religioznosti, a posebice o križarskim ratovima koji su doživljavali kao izraz fanatizma, nasilja, pohlepe, grubosti i svih mogućih vrsta divljaštva, dakle nose jedan pečat toga. Nakon toga možemo reći da živimo u ovome postkolonijalnom ambijentu gdje neka vrsta relativizma i gotovo patološke samokritike koja se pojavljuju u zapadnim društvima, nečega što je opisano kao bijela krivnja, također otežava na neki način sagledavanje povijesnog konteksta u kojem su se križarski ratovi dogodili. Konačno, ekumenska nastojanja katoličke crkve na neki način često idu u smjeru priznavanja krivnje tamo gdje nema. Nakana je sasvim sigurno ispravna, ali kao što često povjesničari i stručnjaci za ove fenomene primjećuju, ponekad se crkva ili pojedini crkveni dužnosnici ispričavaju za fenomene koje ne samo da nisu dovoljno istraženi nego čak i kad su istraženi ne daju toliko uh, materijala za nešto poput kajanja ili potrebe očišćenja konačno križarski ratovi često se koriste i u protukršćanskoj apologetici danas možemo reći da uh, u islamskom svijetu kao i među ateističkim kritičarima kršćanstva uh, križarski ratovi figuriraju kao vrlo važan argument protiv, uh, protiv kršćana koliko je uvijek, koliko je u tom ambijentu pristup samom povijesnom problemu fair ili nepristran, naravno može se razgovarati. I konačno, jedna možda zadnja razina iskrivljavanja i svih ovih mogućih filtara je medijski senzacionalizam. Dakle, to je tema koja vjerojatno bi zavređivala poseban tretman, ali svi znamo o čemu se radi. No, dakle, na tragu svega ovoga što je rečeno, možemo reći da su križarski ratovi danas zasjenjeni i umotani nekom vrstom celofana od nekoliko slojeva koji onemogućavaju vidjeti e, fenomen u svojem pravome povijesnom kontekstu. Evo stoga nekoliko vrlo proširenih, iako u mnogo čemu pogrešnih, pretpostavki o križarskim ratovima. Prva je, križarski ratovi bili su neizazvani napad na islamski svijet. I iz ovoga se izvodi zaključak. Oni su kao takvi do danas ostali uzrok gorčine islamskog svijeta prema zapadu. Druga pretpostavka da je križare pokretala prije svega pohlepa za plijenom i želja za osvajanjem zemlje. Treći je da su pokretači križarskih ratova na neki način cinično iskoristavali vjereni fanatizam svojih sljedbenika. Četvrto, da je ideja križara bila nasilno obratiti muslimane i prisiliti ih na prihvaćanje kršćanstva. Uglavnom, danas stručnjaci smatraju da većina ovih pretpostavki netočno ili tek dijelomice u nekoj manjoj mjeri točno. Što je dakle važno reći za nastavak razmatranja o križarskim ratovima? Možemo reći da su uh, studija križarskih ratova u posljednjih nekoliko desetljeća doživjela ogroman procvat i u tom smislu možemo reći da razvoj arheologije u svetoj zemlji je doprinio mnogo razumijevanju postojanja i dakle, života križarskih država na tom prostoru. S druge strane temeljita analiza izvora svih onih koji su ostavili traga o sebi, velikaša koji su sudjelovali u križarskim ratovima, njihovih obiteljskih odnosa, njihove obiteljske ekonomije, upućuju na to da su križarski ratovi donijeli vrlo malo koristi onima koji su njima sudjelovali. Pogotovo to vrijedi za neke od njih treće imamo također puno bolje poznavanje konteksta naše znanje o srednjemu vijeku religioznosti srednjega vijeka ali i povijesti bliskoga istoka i općenito konteksta toga vremena dopušta da uviđamo svu složenost isprepletenost fenomena koje smo često na vrlo pojednostavljeni i reduciran način opisivali kao križarske ratove i možda najvažnije od svega danas je malo onih koji se mogu smatrati i proglasiti stručnjacima za križarske ratove općenito naime svijest o tome koliko je važno proučavati i onu drugu stranu dovela je do toga da stručnjaci za križarske ratove sve češće danas posežu za arapskim izvorima za izvorima sa bliskoga istoka izvan europskim, izvan latinskim izvorima i u tom smislu bavljenje križarskim ratovima danas podrazumijeva i bavljenje onim kontekstom prije u vrijeme križarskih ratova i nakon njih unutar toga islamskog svijeta. Dakle, jednostavno danas je vrlo teško biti stružnjak za križarske ratove koristeći se isključivo zapadnim i latinskim izvorima. No, rekavši sve ovo zajedno, možda trebamo postaviti pitanje dakle što su onda u stvari križarski ratovi bili. No, prije nego što odgovorimo na to pitanje, evo nekoliko razloga koji se danas spominju kao dalji ili vanjski razlozi koji su doveli do križarskih ratova. Najprije nasuprot onoj ideji da su križarski ratovi bili ničim izazvan vojni pohod zapadnjaka na istok, naravno iz opće povijesti je poznato da je širenje islama od 7. kroz 8. i 9. stoljeće ugrozilo i pokorilo čitav niz nekadašnjih kršćanskih zemalja. Dakle, prisutnost Arapa na sredozemlju, bilo Gusara, bilo vojski dakle, ovih poznatih dinastija, ugrožavali su ne samo trgovinu na sredozemlju, nego i obale Italije, Francuske gusari koji su nazivali tada Saracenima ili Maurima zalijetali su se u Jadran i u tom smislu možemo reći da je ovo bila prijetnja koja je pritiskala Europu s juga stoljećima eh, nakon prvotnog ovoga širenja dakle, eh, Muhamedovih sljedmenika. Treće, težak položaj kršćana pod ovim vladarima. S vremena vrijeme davo je poticaj razmišljanjima o tome bili na neki način zapadni kršćani trebali priskočiti u pomoć. Osobito je ovo postalo neugodno na izmaku 10. i početku 11. stoljeća, kad su stvarno ispadi pojedinih vladara poput Al-Hakimim bi Amr Allaha doveli do toga, dakle, da su pojedini kršćanska sveta mjesta uništavana i kršćani tamo progonjeni. Konačno trajno i povremeno metanje hodočašća u svetu zemlju. Na zapadu je često bilo doživljavano sa zgražanjem i e, rasla je svijest o tomu da na neki način zbog zaštite hodočasnika bilo bi nužno e, poduzeti ako ne diplomatsku, nego neku drugu akciju. Istovremeno, stručnjaci su uočili i niz unutarnjih, da tako kažemo, razloga koji su doprinijeli uopće mogućnosti pokretanja križarskih ratova. S jedne strane, 11. i 12. stoljeće vrijeme su velikog demografskog rasta i povećanja broja stanovništva u Europi sa svim problemima koje je to stvorilo. Dramatične društvene i političke promjene također su dovele do, na neki način, usložnjavanja europskog društva i kao kasniju posljedicu, dakle, doprinjele mogućnosti organizacije ovakvoga pohoda. Također, tu su bili ekonomski interesi koje ne treba zanemariti. I na kraju, velika reforma crkve koja se dogodila u 11. stoljeću dovela je ne samo do institucionalizacije dotad neviđene latinskog kršćanstva, nego i do velike porasti ugleda i moći papinstva. Središnje institucije koje će na neki način organizirati, usmjeriti ove pohode. Pa ipak, gledajući povijesno, neposredni poticaj e, križarskim ratovima bio je poziv bizanskog cara Aleksija I. Komnena, koji je bio upućen papi Urbanu II. nakon e, katastrofe koju je Bizant, odnosno Bizantska vojska, doživjela 1071. godine u Maloj Aziji kod Mancikerta, čime su na pozornicu stupili Selđuci. Dakle, jedna nova skupina e, tek nedavno islamiziranih Turaka iz Srednje Azije i koji su zavladavši područjem Bliskoga istoka i mjestima u svetoj zemlji opteretili odnose između kršćana i muslimana. Dakle, poziv pape Urbana II. u Clermont-Ferranu 1995. godine bio je odgovor na poziv Bizanskog cara. U formalnom smislu možemo reći da je početak Prvog križarskog rata bio odgovor na molbu cara Istočnog rimskog carstva za zaštitu njegova carstva i kršćana koji su se našli pod vlašću muslimana. U sve ovo zajedno i dalje danas mnoge skandalizira činjenica da je poglavar katoličke crkve, rimski biskup, na neki način ne samo odobrio, nego i pozvao sve slobodne kršćane sa zapada da se upute na ovo oružano hodočašće u svrhu oslobađanja svetih mjesta. Gdje je dakle opravdanje za neku ideju svetoga rata? Ponajprije, sve tri duhovne tradicije monoteističke sredozemlja, baštine, ono što bismo mogli nazvati starozavjetnom a, tradicijom, u kojoj vrlo jasno postoji niz koncepata ideja koje su mogle doprinjeti ovoj ideji. Dakle, židovi su poznavali zapovjeđeni rat ili sveti rat koji se treba ovoditi protiv nevjernika. A, u islamu je poznat džihad, premda stručenci za križarski rat upozoravaju da je na neki način tek interakcija između kršćanske intervencije, i do tadašnjih svačanja džihada proizvela džihad u onom smislu kom je on nakon 12. stoljeća poznat i proširen. U Bizantu načalno su teolozi odbacivali ideju Svetoga rata, ali u praksi vidjeli smo kako ispreplitanje na neki način crkve, religije i vjere i e, vojne strategije, taktike i uopće ideologije vezane uz ratovanje dovelo do toga da mnogi od pohoda koje su istočni rimski carevi vodili protiv svojih susjeda su imali neke elemente nečeg što bismo nazvali Svetim ratom. Konačno možemo reći da je unutar zapadnog kršćanstva ideja opravdanog rata, pravednog rata, ono što se zvalo belum justum, nešto što su zapadni kršćani baštinili od rimskog carstva i od rimskog prava, e, jedan koncept čije korijene možemo vidjeti još kod Svetog Augustina oko 400. godine u kasnoj antici, gdje on mučeći se sa problemom što učiniti kad oni koji se protive pravoj vjeri se ne daju poučiti razumnim argumentima. Kako god bilo, analizirajući misao Svetog Augustina, eh, oni obnovitelji rimskog prava eh, i eh, autori 11. i 12. stoljeća ovu ideju su obnovili i ona je na neki način iskorištena eh, za eh, opravdanje ovakvog pohoda. Međutim, važno je reći, ta ideja imala svoje određene ograničenja i svoje vrlo jasne konture. Dakle, prvo smatralo se da bi nešto bio pravedan rat, on mora imati pravednu svrhu. Drugo, morao ga je pokrenuti zakoniti autoritet. I treće, one koji u njemu sudjeluju trebala je voditi ispravna nakana. Na neki način zanimljivo je vidjeti kako u argumentaciju prilog pokretanju vojnog pohoda u svetu zemlju, mnogi propovjednici su u stvari pozivali svoje slušatelje da se pokrenu iz ljubavi prema bližnjima bližnjima kršćanima koji su trpjeli pod vlašću muslimanskih vladara i s druge strane onima koji su kao nevjernici u svojem pogrešnom svačanju uh, dalje nastavljali dakle uh, držati pod svojom vlašću uh, svetu zemlju, sveta mjesta i kako su to zapadnjaci onda vidjeli, tlačiti uh, njima podložne istočne kršćane. Odgovor na sve ovo i posljedica svega ovoga rečeno bilo je pokretanje niza pohoda koje mi danas poznajemo kao križarski ratoj. Prvi od njih pokrenut 1096. godine i obično ih u nekakvoj tipologiji poznajemo osam. Posljednji križarski rat uh, u drugoj polovici 13. stoljeća označuje kraj intervencije i nazočnosti dakle, zapadnih kršćana i zapadnih vojski uh, u svetoj zemlji, odnosno na Bliskom istoku. Ono što je važno reći i što ćemo se, nadam se, obraditi u zasebnim i pojedinačnim susretima povijesne četvrti, je činjenica da su svi ovi sukobi i pohodi po okolnostima, dinamici, sudionicima i ishodima bili jako različiti. Ono što je važno ipak na kraju naglasiti da e, iz perspektive one ideje da su križarski ratovi teško opteretili, trajno narušili odnosno između kršćana i muslimana, jer da navodno, kao što je citiran i američki predsjednik to tamo spomenuo, stoljećima u kolektivnom sjećanju opterećuju Bliski istok. Nasuprot svemu ovome, treba reći da križarske države koje su stvorili zapadni kršćani u svetoj zemlji e, trajale su svega nekih dvjestotinja godina. Nakon toga se islamski svijet obnovio i pod vlašću Osmanlija, ponovo stekao vlast nad većim dijelom sredozemlja. Kad govorimo o nekoj traumatičnoj povijesti, treba podsjetiti da su se Osmanlije 1480. godine iskrcali u Otrantu Italiji i da je u Rimu već započela evakuacija u strahu da će Osmanlije provali do samoga Rima. Još 1683. Osmanlije su pritiskale beć i da nije slomljena ona opsada, mnogi se pitaju kako bi tekao dalji razvoj europske povijesti. Konačno, kad se sjetimo da je osmanska vlast formalno postojala u Bosni i Hercegovini sve do kraja 19. stoljeća, treba reći da ova obnova koja se dogodila nakon križarskih ratova je ponovo promijenila omjere snaga na sredozemlje u korist istoka. U tom smislu, ideje o tomu da su križarski ratovi stoljećima opterećivali bliski istok, islamski svijet i nanjeli neku veliku traumu, teško je održiv. Međutim, možemo reći da su križarski ratovi zaista vidljivo u svojem vremenu i sa trajnim posljedicama imali čitav niz destruktivnih da su, donjeli, da su doveli do čitavog niza destruktivnih posljedica među ostalim u sve ovo ovdje navedeno jedan od ozbiljnih problema koje napuklinu između zapadnih istočnih kršćana još temeljito proširio i učinio vrlo dramatičnom bilo je križarsko osvajanje carigrada Mnogi kažu da pravi raskol između istoka i zapada kršćanskoga nije nastupio ni u 9. ni u 11. stoljeću, te da je on dotad bio u principu neka vrsta akademske rasprave. Tek nakon što su križari osvojili Carigrad i na silu pokušali nametnuti zapadnu crkvenu hjerarhiju sa svim tragičnim posljedicama i divljaštvom koje su križari tamo počinili, je do trajnih i dramatičnih posljedica koji danas se osjećaju u obliku napetosti i netrpeljivosti između istočnog pravoslavnog i zapadnog, dakle katoličkoga svijeta. Međutim treba reći da su križarski ratovi i postojanje križarskih država na istoku sasvim očito imali čitav niz pozitivnih ako ih tako možemo vrednovati posljedica za razvoj civilizacije na zapadu. Poznato je da su oni unaprijedili razvoj trgovine da je Zapad preko križarskih država upoznao niz tehnologija poznatih u tome islamskome svijetu. Oni u mnogo čemu su potaknuli razvoj znanosti. I koliko god se iz naše moderne perspektive interes za Kuran među tadašnjim zapadnim kršćanima činio neobičnim ili izokrenutim, one su među ostalim dovele i do prvoga prevođenja Kurana na latinski i interesa Zapadnjaka ozbiljnoga za islamski svijet. Među ostalim, dakle, islamski svijet je podario zapadu i a, niz higijenskih navika koje mi danas smatramo za običajne, a u vrijeme križarskih ratova zapadnjaci dakle, bih bi smatrali nečim neobičnim ili egzotičnim, o čemu imamo zgodna interesantna svjedočanstva živih sudionika. Konačno, u sve ovo rečeno, križarski ratovi su na mnogo načina potakli razvoj umjetnosti, znanosti, da kažemo i tehnike, donoseći nove materijale, načine obrade materijala i tehnologije njihove obrade vjerojatno ne najmanje, križarski ratovi ostavili su iz crkvene perspektive ono interesantno svjedočanstvo, najme svetoga Franje koji se tijekom ovih ratova u srcu toga što se kao što rekosmo smo danas, doživljava kao neka vrsta agresivnog imperijalnog prodora na istok, uputio sa nakanom govoriti sa sultanom i pozvati ga na obraćenje. Koliko je ispravno danas u ovome vidjeti predčasnike međureligijskog dijaloga između kršćanstva i islama, ostaje na povjesničarima e, za raspraviti. U svakom slučaju, kako god bilo, križarski ratovi sa svim očito destruktivnim posljedicama i sa čitavim nizom tragedija pojedinačnih ljudskih i tragedija zajednica koje su doživjele ove sukobe, e, doprinio je prožimanju istočnog i zapadnog sredozemlja. Ono što ipak ostaje interesantno, razmotriti pojedine aspekte ovoga kompleksnog uh, fenomena i na neki način rastumačiti zašto veliki dio pojednostavljenih slika koje vidimo oko sebe, zašto mnoge ideje i reducirane, uh, reducirane interpretacije križarskih ratova niti najmanje ne odgovaraju dostignućima moderne historiografije. Nadamo se u sljedećih nekoliko uh, povijesnih četvrti upravo takove teme razjasniti.